U Fažani su u subotu već tradicionalno održani 18. Titovi dani. Manifestacija koja svake godine okupi više stotina sudionika, simpatizera i štovatelja Josipa Broza iz cijele Hrvatske i susjednih zemalja. Susret je započeo u Fažanskom multimedijalnom centru gdje je trebala biti otvorena prigodna izložba o spaljenim istarskim selima tijekom 1943. godine, no iz tehničkih razloga zbog oštećenja panela tijekom nevremena nije se održala. Na početku skupa okupljene su pozdravili predstavnici pokrovitelja manifestacije općine Fažana i Istarske županije. Općina Fažana kao pokrovitelj, jedan od pokrovitelja ove manifestacije dokazuje evo i ovom prigodom svoj antifašizam, svoj suživot i zajedništvo koje je inače karakteristika za Istru i za ove prostore. U ime župana imam samo jednu molbu za vas koju stalno ponavljam. Svojoj djeci, mladima, prenosite vaše osjećaje, prenosite naš identitet, jer dok nas ima, bit će i slobode. Jer antifašizam je uvijek bio sloboda. Na susret je došao i dugogodišnji Titov suradnik, danas 103-godišnji general Ivan Mišković, koji je, kaže, upoznao Tita i kao običnog čovjeka i velikog državnika. Skup se potom nastavio narodnim zborom i kulturno-umjetničkim programom te zajedničkim druženjem na plaži kod dječjeg igrališta. Lijepo je, prekrasno je. Družiti se na taj način, a Tita dragoga ne zaboraviti. U ime domaćina jednog od organizatora Udruge antifašističkih boraca i antifašista Tito Fažana, okupljenima se među ostalima obratila do predsjednica udruge Ada Damjanac. Zahvaljujući Titu i njegovim borcima slavimo antifašizam i živimo antifašizam kojega nažalost danas nekim pojedincima moramo ponovo dokazivati i braniti iako je pojam antifašizam utkan u Ustav Republike Hrvatske. Mi na ovim prostorima ne veličamo lik i djelo nekog nadnaravnog bića, već odajemo počast čovjeku za zasluge koje mu niko ne može osporiti. U kulturno-umjetničkom programu nastupili su zborovi Praksa i Matko Brajša Rašan, istarski kantaduri i svirači te mnogi drugi. A druženje se potom nastavilo uz fažol kojeg je pripremila tvrtka Valalta iz Rovinja.